Proteklih dana svjedočili smo povećanjem broju oboljelih osoba na području Ličko-senjske županije. Kao mikrolokaciju, kao mikrožarište, utvrdili smo područje općine Udbina. Pred 5 dana na području općine Udbina imali smo jednu oboljelu osobu, pred 4 dana 4 osobe, nakon toga 5 osoba, pa opet jednu osobu i hvala Bogu u protekla 48 sati nismo imali oboljelih osoba. To pokazuje da su mjere koje smo donesli bile pravovremene i bile efikasne. Ovom prilikom zahvaljujem se svim stanovnicima općine Udbine, ali i svim stanovnicima naše županije na odgovornom ponašanju, ali ih također molim za smirenje i za strpljenje da zajedno izguramo težak teret ove situacije. Osim toga, želio bih naglasiti da smo dobili dio od 60 tona zaštitne opreme koja je pristigla u Zagreb, te da je stožer civilne zaštite Ličko-senjske županije tu opremu raspodijelio po terenu. Prema informacijama iz nacionalnog stožera, to je jedna od donacija kojih će u budućnosti biti još, a stožer će se pobrinuti da pošteno budu raspoređene. Ovom prilikom zahvaljujem se i nacionalnom stožeru. Evo, hvala Vici. Rekao bih, epidemiološka situacija nešto pobliže, ako bude potrebno će i naš epidemiolog reći. Dakle, mi smo uzeli do sada 191 test na COVID-19, od toga je 153 negativno, pozitivno je i dalje 14 i čeka se 24 nalaza. Juče tijekom dana je uzeto 9 briseva sa Udbine. Ono što je dobro, dakle, nemamo nekakvih novih događanja na Udbini. Ukoliko nam ovih 9 dođu negativni, možemo reći da smo, zahvaljujući epidemiologu i zapravo svima skupa, stavili pod kontrolu virus na Udbini. Dakle, to su naše želje, ali potvrda toga će stići vjerojatno tijekom današnjeg dana. Ono što je izrazito povoljno za područje Ličko-senjske županije, vidjeli ste da cijela Hrvatska sada ima drugu frontu, to je borba protiv ulaska virusa u domove za stare i nemoćne. Mi smo testirali 65 zaposlenika domova za stare i nemoćne i svi su negativni, što je izuzetno dobar podatak. Ukupni nadzora na području Ličko-senjske županije je bilo 665, aktivnih je 146, što znači da su nadzor završila 519 osoba, odnosno nisu razvili kliničke simptome. Ono što je bitno uvijek, dakle, tražimo ravnotežu između epidemioloških, protuepidemioloških mjera i gospodarstva. Bilo je ovih dana upita, jer jedan dosta bitan gospodarski subjekt na području Udbine, gdje se i dijelom djelatnici bili pozitivni na korona virus. Dakle, stekli su se svi uvjeti i danas će nacionalni stožer dati svoju preporuku da ta firma, moderator mogu to i reći, krene sutra sa radom, jer su, dakle, izvršili dezinfekciju prostora i sve ono što im zakon nalaže i danas se zapravo stekli su se zakonski uvjeti da im možemo dopustiti rad i po mojim saznanjima mislim da će sutra početi sa radom. Još jedan podatak, tu je ravnateljica i gospićke bolnice, budući da imamo i djece na Udbini, ja molim lijepo da mediji prenesu broj 091-2579-233, to je telefon na dječjem odjelu gospićke bolnice za informacije kako se skida temperatura djeci ili eventualno nekakvih zdravstvenih problema djece za područje Udbine, ali ne samo za područje Udbine, to je karantena, mogu se i ostale, ali je primarno sada akcent, dakle, na Udbini. Što se tiče 14 oboljelih, jedan je u gospićkoj bolnici, reagirao je, u jednom trenutku je došlo malo do pogoršanja, reagirao je dobro na terapiju,
Jedna je gospođa još prije nekoliko dana prevezena u bolnicu Fran Mihaljić. Ostalih 12 je u samoizolaciji. Znamo i da su dva ovdje u Gospiću. 10 je u samoizolaciji i svi imaju, ja sam jučer kontaktirao sve koji su u samoizolaciji sa područja Udbine. Dakle, i svi su oni ili vrlo blage ili asimptomatski. I evo, poruka stožera da se drže i, kao što sam rekao, pobjedit ćemo taj koronavirus, staviti ga pod kontrolu na Udbini i onda zajedno sa nacionalnom stožerom razmišljati što i kako u budućnosti. I rekao sam, tražit ćemo tu ravnotežu između epidemioloških mjera i gospodarstva, što je vrlo bitno i najosjetljivije u ovome trenutku. Vidjet ćemo što se desilo sa uskrsnim blagdanima. Dakle, onaj produženi vikend, svjedoci ste da smo išli proaktivno, zamolili kontradiktorno, ako volite liku nemojte dolaziti prvi put. Ovaj, nemamo za sada naznaka da se nešto posebno u epidemiološkom smislu desilo, ali moramo sačekati još par dana. Poslušali su Ličani i Ličanke u domovini i iseljeništvu u velikoj mjeri naš apel i mislim da smo tu situaciju prebrodili, ali tu moramo biti oprezni još par dana sačekati da vidimo jel nam taj uskršnji blagdani eventualno donesli nekakav virus. Za sada je situacija dobra. Znači, ljudi koji žive u Gospiću sa svojim obiteljima, malom djecom i starijima, rade u šumariji na Udbini i desilo se to da je osoba koja je zaražena, znači, bila s njima u kontaktu, znači, doslovno vozili se na posao iz posla u kombi, a nisu obavješteni ko će li uopće biti kontaktirani i testirani. Evo, dakle, kao što stožer vodi brigu da struka, dakle, i sve ovo što ja govorim, govori iz mojih riječi struka, iz njegovih riječi struka, za to je možda najbolje, Ivane, da ti odgovoriš i on ima tu podatke. Hvala. Nastavno ovo vaše pitanje, dakle, ta informacija nije točna ukratko. Znači, sve osobe koje smo mi dobili na popisu od upravitelja šumarije, znači, koji su smatrani, pošto oni naravno najbolje znaju svoje djelatnike, njihov obujam i obim rada, svi tih šestor osoba koje su, znači, sa područja grada Gospića, a rade i moguće su bili u kontaktu tamo na Udbini sa zaraženom osobom, su jučer kontaktirani na brojeve telefona koje smo mi dobili, znači, dojitina osoba je kontaktirana. Procjena se vršila na način da se vidi kakav je to bio tip kontakta, koliko dugo, kada je zadnji put bio, i za sve njih je procjena da je taj kontakt bio blagi ili nikakav, odnosno da je rizik od njihovog zaražavanja minimalan, odnosno zanemariv. Naravno, u slučaju da se bilo kome od njih, to im je rečeno, kroz 14 dana javlje simptomi bolesti od dana posljednjeg kontakta, oni su se naravno dužni nama javiti pa ćemo mi dalje postupati. Međutim, napominjem, svi su kontaktirani i niti jedna od tih navedenih osoba nije bila u bliskom kontaktu sa zaraženom osobom. Znači, to je po navodu samih ljudi kada smo ih zvali osobno na telefon jučer tokom jutra. Tako da ta informacija jednostavno nije točna. Pravoste, tako i oni govore da je jedan sektor, ajmo reći, vozač kamiona su kontaktirani. Dobro. Ovaj drugi dio koji se meni baš osobno javio, nije kontaktiran. Znači, tu moramo se na neki način ograditi, mi ne možemo znati tko je sve bio ako nam netko ne kaže. Znači, mi smo postupili prema ljudima za koje smo šumarije dobili službeno napismeno mailom upit da se prema njima postupa. Je li ima drugih ljudi, moguće da ima, mi za njih, za te koje vi spomenete, možda ne znamo. Međutim, nisu samo ti ljudi kontaktirani jučer. Mi smo kontaktirani naravno oboljeloga da nam prvo on kaže s kime je bio u kontaktu u zadnje vrijeme. Isto tako imamo izvore od mnogih strana, privatno ljudi zovu, stožer zove i tako dalje, gdje naravno da sve te njihove navode provjerava. Tako da moguće da i među ovim ljudima koje vi spominjete, da ipak dobar dio njih kontaktira, ali putem drugih izvora. Ali ovo što kažem službeno, napismeno što smo dobili u upravi šumarije, tih svih šest osoba je kontaktirano i to imamo, možemo potvrđeno imati putem mobitela i bilo kako drugo. U Korenici se pojavio ovaj virus, jeste li tamo sliku izvidjeli i jesu li došli rezultati od testiranih? Znači, također jučer kad su išli ovih 9 briseva iz Udbine, znači u kontakata ove zadnje osobe, bilo još nešto drugih ljudi koji nisu direktno u kontaktu, ali iz drugih razloga smo odlučili se na uzimanje brisa.
da ne ulazim sada u detalje. Što se tiče Korenice, tu smo uzeli 7 briseva. Znači, djelatnici COVID ambulante sa područja Korenice, pošto je to njihovo teritorijalno dio njihove općine, su uzeli 7 briseva jučer popodne. Također danas očekujemo da bi mogli kroz popodne sati doći ti nalazi najkasnije sutra ujutro, takva je barem praksa do sada. To su uglavnom obiteljski kontakti oboljele osobe. To je inače oboljela osoba starije životne dobi, znači njihovi sinovi, unuci i tako dalje, njih nismo obradili. Drugih nekih značajnijih kontakata nije bilo. Što se tiče same mogućnosti zaražavanja, po onome svemu što znamo, to nije nikakav kontakt sa udbinom bio kao takav. Međutim, imamo još jednu epidemiološku indiciju da je moglo biti s jedne druge strane, tako reći, možda poveznica, međutim moramo pričekati nalaze brisa da bi mogli to eventualno potvrditi ili negirati tu teoriju za sada. Tako da, evo, jednostavno čekamo nalaze pa ćemo vidjeti dalje imali potrebe za daljnje postupanje. Što je Ivan rekao, sve što je službeno dobio, dakle to daje upravitelj i uprava kontakte, on obradi. No međutim, nitkome zapravo suprotno, onaj koji eventualno je van tog kontakta, on neka proaktivno sudjeluje, neka nazove epidemiološku službu i neka se prijavi da je bio u kontaktu. Ne može naš epidemiolog kontaktirati, on sve što dobije na pismeno to kontaktira. Dakle, moramo imati proaktivnu ulogu. Dakle, ako je evo riječ o ovome o čemu ste vi govorili, molimo lijepo da se jave epidemiologu ili u krizni stožer gdje će dobiti obavijesti što i dalje i kako postupiti. Kako se provode ove, ajmo reći, punktovi u županiji? Je li ima problema sa propusnicama, kakva je tu situacija ili još malo oko eventualno oni koji imaju samo izolaciju, da li se pridržavaju toga ili ne, gdje su li dalje brojke u dobrom omjeru? Dobar dan svima. Također, što se tiče nadzora provedbe odluka koje je donio nacionalni stožer, tu možemo biti zadovoljni. Sve ključne, bitne točke na području županije su pod kontrolom. 24 sata na dan se pokrivaju. I tu nekih problema nema. Vidjeli ste da su policajci zajedno uz pomoć djelatnika civilne zaštite stalno na svojim pozicijama i da tu zapravo teško da itko prođe u bilo koje doba dana i noći, a da nije iskontroliran. Tako da s te osnove je ok. Što se tiče ovog drugog dijela pitanja, kršenja tih odluka u smislu propusnica nema. Evo u zadnjih zapravo imam brojke u nekoliko dana, zapravo od početka provedbe odluka smo ukupno zatekli 25 osoba bez propusnica koje nismo pustili dalje, nego su vraćeni natrag od kud su došli. Tako da što se toga tiče, tu šteta nije mogla nastati jer smo ju spriječili na vrijeme na samom ulasku u županiju, odnosno u mjesta ako se radilo o osobama unutar županije. Kad govorimo o mjerama samoizolacije, čuli smo podatak o 145 aktivnih, svakodnevno provodimo pa čak i do 90 i kad i 100% tih nadzora, mjera opreza. Tu vidimo da je bilo kršenja u 32 slučaja, 17 puta su građani, na čemu sam im svakako zahvalan, i ja i kompletan sustav zajedno sa ovim stožerom, jer dakle, imamo posvještenu opasnost od COVID-a i reagiramo. Sve dojave nisu točne, međutim, ima i onih koje su točne. Tako kad spomenut ću tu, jučer je recimo zabilježeno 7 kršenja, to ovako zvuči prilično puno, međutim, kad se ima podatak da se radi o stranim državljanima, dakle, o državljanima Bosne i Hercegovine koji su, kad im je određena samoizolacija, napustili Republiku Hrvatsku i otišli van države ili Srbije na poziv Generalnog konzulata Republike Srbije. Jedan dobar dio građana je također, budući je Srbija jučer vjerojatno
ste upoznati, ujutro od 5 sati do 12 na graničnom prijelazu Bajakovo-Batrovci otvorila granični prijelaz i prihvatila svoje državljane, tako da ima među ovih 7 i jedan takav. Tako da zapravo oni su kršili mjeru u smislu da se nisu javili da idu natrag u matičnu državu. Među vama nema pojave simptoma nikakvih? Što se tiče policajaca, ne. Evo, na sreću ne. Imamo 4 službenika trenutno u karanteni u Udbini. Dakle, ne zato što imaju simptome, već zato što su se zatekli na području koje je kompletno stavljeno po karantenu, ali evo, u kontaktu smo svakodnevno s njima i sve je u redu što se tiče policije. Ne, pa ja mislim da su građani svojom podrškom dvojici, poglavito i vatrogasu, ali moramo biti korektni i prema još jednom pacijentu koji je tamo, da su građani ne Gospića, ne Ličko-senjske županije, već Hrvatske dali izrazito jaku podršku, i to je vrlo bitno, i na taj način zapravo osudili one koji su pokušali stigmatizirati te pacijente. Ja se čuo juče sa oba dvojicom, oni nemaju kliničkih simptoma i oni su ovoga trenutka najsigurniji i zapravo nisu prijetnja nikome. Dakle, veća oni jednostavno, reći to tako, ne mogu kršiti samoizolaciju, oni su pod ključom, oni ne mogu nigdje, oni nemaju kontakta s nikim, i treba im, evo, i ovom prilikom naša podrška javnosti izražena. Juče nema prekiče koji nacionalni medij nije dao podršku. Oni su dobro i nadam se da će tako i ostati. Pozdrav njima.